Vjerovali u duhove ili ne, od kuće u kojoj je naša novinarka provela noć, jednostavno vas hvata jeza. Za tu kuću, naime, kažu da je ukleta. Slovcima na nadprirodno Ema Branica se uputila provjeriti može li se legenda o tom mjestu koja se prenosi od usta do usta doista i dokazati. Čudni zvukovi, nagle promjene temperature te hladnoća i to na čak 32 stupnja, ono je što je naša ekipa uspjela snimiti. Kako izgleda noć u kući u kojoj kažu da ne žive ljudi jer žive duhovi, pogledajte u idućem prilogu. Tiše, tiše, tiše. Tiše, neki ono užasno čudan zvuk tupi. Ko da mi je tu, a tu je. Za staru drvenu kuću u malom selu Lukavcu Posavskom rekli su nam lovci za nadprirodno. U njoj se navodno događaju čudne stvari. Prije no što su oni stigli, mi smo odlučili ispitati teritorij. A ono, uglavnom, ono, mi kod djeca smo se to kao plašili. Ovo je prvi susjed navodne uklete kuće. Sam ne vjeruje u duhove i slične priče. Kaže, kuća ima tužnu prošlost. Posljednji u njoj živio je mladić kojeg je usmrtilo stablo. Prije njega baka i djed. Ja mislim da su čak i pričali taj baba i deda da su znali ono, pričati. Da, ono, na tavanu nešta ronda, šta zna, šta te priča. Sad, koliko je to isto bilo. I zaista tužna sudbina kuće i njezinih bivših stanara osjeća se na svakom koraku. Razbijeni prozori i rupe u zidovima, a razbacane stvari su ostale netaknute još od kako je posljednji stanar tragično preminuo. Nije nam preostalo ništa doli čekati mrak. Moram priznati, potpuno je drugačiji doživljaj po mraku. Otvoren je bio. Zadnji put je otvoren bio. 2010. srpanj, da. Sad je srpanj 2011. E da, on je prije godinu dana, ovo je. Točno tako, nego sad je godišnjica. Romeo i njegov prijatelj Saša inače su vozači, vatrogasac, ali su i lovci na nadprirodno. Prije 3 godine su u ovoj kući imali prvo paranormalno iskustvo i od tada jednostavno ne mogu prestati istraživati i tražiti odgovore. Sada ih drugim iskustvima pozivaju za pomoć u nadi da ih ne proglase ludima. A što je sa tavanom? Zašto je tavan bitan? Dosta je bitan, je odatle najviše zvukova dolazi. A vidiš da nema nikakvih miševa šta kore svega. Možda je bilo dobro da pogasa svi svijetu. I odjednom u potpunom mraku počele su se događati neobične stvari. Ponijeli smo i digitalni termometar jer je, kažu stručnjaci, u prisutnosti duhova karakteristična nelogična nagla hladnoća ili promjena temperature. Temperatura se čula pojaša skroz. Digla se sa 27 na 31 stupanj. A vanjska pala s 27 na 24,5. Digitalni termometar sa senzorom potpuno je poludio. Preselilo se dole, inače to radi kad ulazi. Postoje osobe koje mogu osjetiti duhove koje zovemo medijima, da imaju medijalne sposobnosti. Znači imaju nekakve portale, nekakve osjetila razvijena više od drugih ljudi. Igor je bloger i istraživač paranormalnih pojava i sam je imao takva iskustva. Tvrdi, najbolji znakovi da je nadprirodno oko vas. Osjeća je da vas netko gleda. Miris koji se pojavi iznenada bez objašnjenja ili... Gdje god sam bio u kontaktu s ljudima koji su mi pričali, svi su čuli u susjednoj prostoriji, na katu ili ispod, da neko gura ormar ili vuče neki stol i da se nešto, neka rošada dešava sa namještajem. Dobro, moguće da neko zaista fizički gore iznad? Ne, jer to je kuća od ljudi koji su sami u toj kući. Preselili smo se u glavnu prostoriju kuće, sudeći prema stvarima, ona u kojoj je bivši stanar najviše vremena provodio. Inače ovak nama sjeti čekati. Kažu obično da je između 1 i 5 ujutro i 3. Ratko nije dio ekipe lovaca na nadprirodno, već istražuje i piše o paranormalnim pojavama, a fenomen duhova počeo ga je zanimati još u pubertetu. Svakako vjerujem u duhove, ali ja sam poprilično skeptik, pa mi treba i prilično puno dokaza. Zatim je nastao tajac, osluškivanje hoćemo li zaista imati bilo kakvo iskustvo. Temperatura se izjednačila 30.
Lupkanje i kuckanje je nastavilo još nakratko i sve opet utihnulo. I dalje nisam sigurna proizvodi li netko od njih taj zvuk ili se jednostavno drvena kuća od starosti glasa, bez paranormalnih insinuacija. No nešto je zaista bilo neobično. Ja uopće ne mogu vjerovati da je toliko stupnjeva, ali tu stvarno nije vruće. I kako je to moguće? Tu stvarno, ali uopće nije vruće, ali ja sad razmišljam zašto nisam majicu uzela. Zapravo nije uopće tako toplo, ako je 30,5 stupnja, a izgleda da je barem 20. Pa to da. Ja pričam. I opet se zvuk sve glasnije pojavio. Treba mi neko izaći van da vidi, ali to da to zvuk je zvane osnovna. Ovo je tu negdje. Tu je negdje tamo, blizu. Ali na stepenicama ništa. Mrak. I opet je utihnulo, stoga smo se premjestili u donje prostorije. Da li ovdje obitava koji duh? Da. Borivoj se 23 godine bavi radiestezijom, još jednim načinom utvrđivanja prisutnosti nadnaravnog. Tvrdi, zidovi pamte sve događaje jer ostaje neizbrisiva energija koju visak osjeti. Tako on komunicira s duhovima. Postavlja pitanja. Jedan duh. Vrti li se visak u smjeru kazaljke na satu, odgovor je da. Obrnuto, ne, ali nikada ih ne priziva. Meni se desilo to da mi se, da se stolica ispod mene zatresla. Ona se ovako zadrno zatresla. Ja sam pustio visak, uplašio se i od onda mi nikad više nije palo na pamet da to činim. Čekajući hoće li se što dogoditi, Ratko je krenuo u eliminaciju mogućih duhova koji se prema njegovom mišljenju nama nisu dogodili. Eliminirao bi orbove zbog nedostatka istih na fotografijama koje sam slikao bez blica. Ako uočiš u prostoriji da su nekakvi bijeli krugovi, plavičasti ili purpurni krugovi ostali na slici, to su orbci. S blicem ili bez, ljudi diljem svijeta na svojim su fotografijama primijetili neobične kugle svjetla. Možda Ratko nije uspio uloviti, ali ja jesam. Tek nakon što sam fotografije ubacila u kompjuter, na jednoj se pojavila svjetleća kugla, dok na drugoj koja je slikana stotinku poslije, nema ničega. Skeptici će reći, to je prašina. Ali stručnjaci za paranormalno tvrde, to su duše preminulih ljudi koje neki čak mogu vidjeti i golim okom. Sve je utihnulo, a Ratko i dalje nagađa što bi u ovoj kući moglo obitavati. Duhovi preminulih vlasnika kuće i duhovi preminulih članova obitelji koji su nekad živjeli u kući, ili druga solucija, poltergeist, odnosno bučni duh, pošto smo čuli nekakve zvukove u protekli sat vremena, kao i nekakve promjene temperature, što je donekle karakteristika tih poltergeist duhova. Popularni filmski poltergeisti na hrvatskom zovu se duhovi bukači, odnosno oni koji stvaraju buku i tako daju do znanja da su tu. Još uvijek nisam sigurna jesmo li mi susreli jednog takvog ili smo to toliko željeli doživjeti da smo logičnim zvukovima dali drugo značenje. Skoro 2 sata. Još se, mislim, bilo je zvukova, ali nije to to što se priča za ovu kuću, tako da još čekamo pravu stvar. Oni koji su iskusili prisustvo nečeg neobjašnjivog tvrde, nisu ni sami vjerovali da to postoji dok im se nije dogodilo. To se točno osjeti. Znači, kad uđeš u prostoriju gdje se nešto dešava, gdje postoji nekakav takav entitet ili koji se tamo kreće, obično ti se nači potiljak. Znači, kod da te nekakva jeza prošla. U kući je bio mrkli mrak, u selu grobna tišina, a iskonski strah od mraka je vjerojatno učinio svoje. Jer vjerujem da je nešto bilo sa nama, javilo bi se opet. Kuća stvarno izgleda jezivo i osjeća se nekako tužna priča ovdje i sve te stvari i smrdi. Nije ugodno uopće boraviti ovdje. Naša potraga je gotova, ali kažu iza 3 se obično ništa ne događa, tako da idemo odavde.
Skeptik u lovu na duhove, tako bi mogla opisati ovu akciju. Iskreno u zvukove ne vjerujem, možda zato što ne želim, ali pregledavajući materijal primijetili smo svjetleću kuglu koja se stvorila iznad Ratkove glave. U prvi mah pomislila sam da je to komarac koji tako izgleda pod svjetlom infracrvene kamere, ali na materijalu od samo nekoliko minuta kasnije opet se pojavio i to u duplo i nestao. Shvatite to kako hoćete, i ja objašnjenje nisam našla. Ipak vjerujem samo u jedno, onakvu jezivu, nelogičnu hladnoću te kuće neću nikada zaboraviti, postojali duhovi ili ne.